Čemu se smiju? Što su vidjeli? Odrasli bi se, kaže istraživanje, trebali smijati 18 minuta svakog dana, a smiju se, znate koliko, manje od 6. Odlučili smo to promijeniti, da se u ovoj priči nasmiju barem trećinu od onoga koliko bi trebalo. Ja bih stavio pravo na smijeh i pravo da drugoga nasmijem u opću deklaraciju o ljudskim pravima, a i u hrvatski ustav. Krenimo iz početka. Običan dan u gradu. Čekate tramvaj. Zamišljeni. Umotani u vlastite brige. Smiješak nikako neće na lice. I onda čujete njih. Oni su naši izazivači smijeha. Sandra, Andrej i Vinko. Uvijek sam raspoložena za zezanciju. Bitno je da se smijemo i drago mi je da se ljudi oko mene mogu smijati. Nije problem me nasmijati. Htjeli smo vidjeti je li smijeh doista zarazan i koliko nas je teško nasmijati. Je li onih 18 minuta smijeha na dan samo priča koju ćemo se podsmijehnuti ili se od srca nasmijati? Smijeh neće. Istina, gospođo, pravo ste. Zadatak im je bio kod drugih izazvati smijeh. Pretvarali su se da čitaju smiješan SMS. Mi smo bili s druge strane ceste, u pravoj zasjedi za smijeh. Prve osmijehe nismo dugo čekali. U početku sramežljivi, više se nisu skrivali. Ali se onda umiješao Marfijev zakon. Ako nešto može poći naopako, poći će naopako. U toj zasjedi osmijehe su nam krali tramvaj. Opet tramvaj. Izbrojili smo ih puno više nego inače. Po onoj staroj, kad treba, nema ga. Kad ne treba, tu je. Spontane osmijehe smo dobili i pokazali, smijeh je zarazan. Prenosi se zrakom s čovjeka na čovjeka. Koliko dugo ste zaraženim, ovisi o vama, no preporučuje se što duže. Dajte nam bar jedan smiješak. A šta, evo, najljepši. Jel u redu? Onako od srca. Smijeh, kaže istraživanje, do izražaja dolazi u društvu. Ako sami gledate nešto smiješno, vrlo vjerojatno se nećete glasno smijati. Ili ako na ulici čujete šale neke grupe ljudi, osmijeh će se rastegnuti na licu, ali ćete njegov zvuk zadržati za sebe. Kada smo u društvu, smijemo se 30% više. A najljepše u društvu kad se čovjek šali na svoj račun, pa to je najbolja stvar. Zašto se smijemo? Da je to jedno od pitanja na koje nema odgovora. Postoje stvari koje su tog trena takve. Zasjeda smijeha se nastavlja. Kažu, smijemo se neobičnom, nesvakidašnjem. Nečemu što odskače. Sve je zapravo u životu smiješno i trebalo bi to tako shvatiti. I onda će život postati nekako, ajmo reći, lakši u nekom smislu. Potpetice, sastavni dio svakog ormara, ženskog. Muškog, pa baš i ne. Dobar dan, oprostite, slobodno vas pitam neke. Strossmayerov trg, gdje, kako da dojdem do tam? Morate se vratiti natrag. A natrag? Odite ovdje Hebrangovom skroz do kraja. Hebrangovo, ja sam malo iz daljega došel. Gospođo, znate vi možda? Što? Pa dobro, gdje je ovaj Hrvatsko narodno kazalište? Ne znam. Ne znam. A tu je? A joj, pa zato kaj ja... Kaj je neka oklada? Ne, zakaj?
Pa mislio sam da je pa krive ovdje. Cipele sam jutros oblekao, pa mi malo žulja, a već sam se nahodao. Ni u ovom slučaju nam nije dugo trebalo. Potrebne su sitnice da se nasmijemo. Smijeh nije izraz mehaničkog procesa u nama, on je izraz naših osjećaja. Kad se smijemo, spontano izražavamo osjećaje koji su izazvani onim što vidimo, zamišljamo, o čemu razmišljamo ili čega se sjećamo. Nešto nas tjera na smijeh. Odi da te pitam, jesu mi bar cipelice dobre? Danas je bilo smijeha za cijelu godinu, ali nema veze, bilo je lijepo. Smijeh je u nama. Kao djeca smijemo se bez razloga. Kad odrastemo, taj razlog tražimo. A možda ne bi trebali, ili bi se pak trebali prestati suzdržavati. Duhovitost i duh. Nije to slučajno. Vrhunac čovjekove egzistencije je u duhu. A duh, to je između ostalog sposobnost izaći na kraj s problemom, sposobnost nasmijat se u vezi s tim problemom? Jesi li osoba koja se lako ili teško nasmije? Pa zavisi čemu. Općenito lako. Mora nešto biti baš smiješno da se baš nasmijemo. Čovjek u kućnom ogrtaču na ulici je nešto neobično. Dovoljno da nasmije. Kako bi reagirali da ga vidite u trgovini? Ne znam. I valjda isto koji sad. Evo i pasi tresa. Gospodin je dosta smiješan. Pa pomislila bi, o, koja hrabrost. I nasmijala mi se, naravno. I ne znam, ne znam što bi pomislila. Ali ljepčilo bi mi dan. Profesorica s Britanskog sveučilišta proučavala je smijeh u svijetu. Zaključila je kako su Židovi najveći šaljivci. S druge strane, Japanci su se pokazali najmanje zabavnima. Kod njih najčešće prevladava pokeraško bezizražajno lice. Znate, kad neko kaže, znaš kaj, tak smo se smijali, jo, tak smo se cerekali, a ovaj koji to sluša, pa dobro, vi ste se smijali, ali šta ja sad imam s tim? To je moment. Ne može se pretočiti, ne može se prepričati, ne može se, to je, neka ostane tu i ostane za sva vremena. Ovaj smijeh i nismo dugo čekali, a proizlazi iz svega nekoliko viceva na papirima koje smo dali ljudima. Žene i muškarci smiju se različitim stvarima. U jednom istraživanju 100.000 ljudi ocjenjivalo je upravo viceve. I mi smo tražili ruke koje će primiti naše papire s vicevima. Istraživanje je pokazalo kako su se muškarci više smijali opakijim vicevima, a žene onima s igrom riječima. Moje hasi to. Koji imam... Neki vele uvrnu smisao za humor, tako da neke stvari ovdje jesu bile crne pa su mi okej bile, ali ove ostale onak. Najbolji mi je dio, onaj na drugoj strani. Ovaj tu. Ajde ga pročitati. Voditelj. Znači, vi ste pjesnik, gost. Da, ja sam pjesnik. Voditelj, amater, a gost kao amater nije. Ona je domaćica, malo oko bašte i tako. Nije sve u vicu, kažu. Na to hoćete li se nasmijati, sadržaj ovisi samo 7%. 38% je vaš glas. Na uspješnost vica najviše utječe govor tijela, čak 55%. Nemoj tako bacati mašinu. Ajde, smij se! Sposobnost nasmijati drugog, to mi je jedna od najvećih kategorija ljudskog postojanja. Uz dobrotu,
uz pravdu. Nije upalilo. Ako ste se pronašli među ovim ljudima na tramvajskoj stanici, ako ste vidjeli muškarca u štiklama ili kako bezbrižno hoda u kućnom ogrtaču, drago nam je da smo vam ukrali smiješak. Ako smo vas i zarazili smijehom, još bolje. Jer šteta je ne koristiti usne za drugu najljepšu stvar koju njima možete napraviti.